Zagreb, hotel Esplanade. Prije 6 godina Petra Marković je izbačena iz ovog mjesta kao prosjak. Danas se vraća, ali ovaj put ona dikira uvjete. Motor Ferrari F8 urla ispred hotela. Vrata se otvaraju. Izlaze dva šestogodišnja dječaka u identičnim Armani odjelima. Za njima žena u crvenoj haljini, čiji pogled tjera cijelu zagrebačku poslovnu elitu da zaboravi kako se diše. Marko Horvat je mislio da će ovo biti njegov trijumf. Nije znao da je upravo potpisao presudu svojem carstvu. Zagreb se kuhao pod srpanjskim vrućinama, dok je Marko Horvat sjedio u svojem uredu na 35. katu Cibona Towera, promatrajući grad koji se prostirao pod njegovim nogama kao maketa. Njegovi prsti bubnjali su po mahagonijevom stolu, dok je Lucija, njegova sadašnja žena, listala stranice časopisa Gloria. Dragi, pogledaj. Lucija je podigla časopis, pokazujući fotografiju elegantne žene koja izlazi iz luksuznog automobila. Petra Marković je izabrana za poslovnu ženu godine u jugoistočnoj Europi. Zar to nije ona ista? Marko joj je istrgnuo časopis iz ruku. Na naslovnici je bila fotografija njegove bivše žene. Iste žene koju je prije 6 godina ostavio bez dinara kad je saznao za njezinu trudnoću s blizancima. Petra je izgledala kao utjelovljenje uspjeha. Kratka platinasta kosa, siguran pogled, osmijeh koji nije dopirao do očiju. Teknova d.o.o. Vrijednost tvrtke 15 milijardi kuna. Pročitao je naglas, glas mu je drhtao od neskrivenog bijesa. Lucija je prišla njemu stavivši ruku na njegovo rame. Marko, možda je to znak da... Da što? Da se ispričam. Marko se naglo okrenuo. Ta žena mi je ukrala ideju za aplikaciju Pametni grad i izgradila na tome carstvo. To je moja aplikacija. Istina je bila drugačija. Petra je bila glavna programerka projekta Pametni grad u Markovoj tvrtki. Kad je zatrudnjala, pokušala mu je reći, ali zatekla ga je u krevetu s Lucijom. Tog dana izgubila je ne samo muža, već i posao, dom i pristup zajedničkom računu. Marko je posegnuo za telefonom, bireći broj svoje asistentice. Snježana, organiziraš gala večeru u hotel Esplanade za sljedeći petak. Zagrebačka poslovna elita. I pobrini se da se na popisu gostiju nađe ime Petra Marković. Lucija je namrštila obrve. Zašto je pozvaš? Marko se nasmiješio hladno, gledajući fotografiju Petre. Da je podsjetim i sve ostale, tko u ovom gradu stvarno vlada. Petra je pozivnicu dobila u utorak ujutro u svojem uredu na 30. katu Ave Mall Towera. Njena asistentka Marija stavila je elegantnu omotnicu na stol pokraj tromjesečnog izvještaja. Gospođo direktorica, stiglo je ovo jutros, dostavljačem. Petra je prepoznala znak Horvat Holdings prije nego što je otvorila omotnicu. Ruke su joj lagano drhtale, dok je čitala sadržaj pozivnice napisan Markovim karakterističnim rukopisom. Poštovana gospođo direktorica, imam čast pozvati vas na poslovnu galu u hotel Esplanade 15. srpnja 2025. Bio bih počastvovan vašom prisutnošću. S poštovanjem, Marko Horvat, direktor Horvat Holdings. Marija je primijetila kako se lice njezine šefice ukrutilo. Gospođo direktorica, je li sve u redu? Petra je odložila pozivnicu, pogled joj je lutao prema prozoru. Odatle je vidjela hotel Esplanade, mjesto koje je prije 6 godina svjedočilo njezinom najvećem poniženju. Sjećala se te večeri kao kroz maglu, bila je u 5. mjesecu trudnoće, došla je u hotel da kaže Marku o blizancima. Zatekla ga je za stolom s Lucijom i grupom investitora. Marko, moramo razgovarati, rekla je tada, stavivši ruku na trbuh. Petra, što radiš ovdje? Ovo je važan sastanak. Marko je ni ne pogledao. Trudna sam. S tvojom djecom. Tišina koja je zavladala stolom bila je glasnija od vriska. Marko je ustao, uhvatio je za ruku i izveo na hodnik. Ovo nije ni pravo vrijeme ni mjesto. Razgovarati ćemo doma. Ali doma je više nije bilo. Marko je promijenio šifre, zaključao račune, čak je i osoblje imalo instrukcije da je ne pusti. Sada, 6 godina kasnije, Petra se nasmiješila uspomenama. Marija je još uvijek čekala odgovor. Marija, nazovi hotel Esplanade i potvrdi moju nazočnost na gali. A zatim nazovi Josipa iz PR-a. Trebam haljinu koja će zaustaviti dah svakom muškarcu u toj prostoriji. Da, gospođo direktorica. Hoće li to biti posebna večer?
Petra je još jednom pogledala pozivnicu. Može se tako reći. To će biti večer koju će Zagreb pamtiti dugo. Petak navečer stigao je brže nego što se Marko nadao. Hotel Esplanade pulsirao je životom. Crveni tepih, bliskanje fleša, najmoćniji ljudi Hrvatske. Marko, obučen u smoking od Brionija, stajao je kod ulaza, pozdravljajući goste s Lucijom uz bok. Prekrasno izgledaš večeras, šapnuo je ženi u uho, čija se zlatna haljina savršeno slagala s njegovim leptirmašnom. Lucija se nasmiješila, ali u očima joj se ocrtavala zabrinutost. Marko, još uvijek ne razumijem zašto si pozvao Petru, jer želim da svi vide koliko daleko sam stigao. Ona možda ima svoj mali Tehnova, ali ja kontroliram pola zagrebačkih investicija. U hotelskom holu okupili su se direktori najvećih hrvatskih korporacija. Ivica Todorić mlađi iz Agrokora Nova, Ana Bašić iz Medija Grupe, Tomislav Karamarko iz KBC banke. Svi su čekali početak gale. U 19:30 Marko je pogledao na svoj Patek Philippe sat. Kasni, promrmljao je zadovoljno. Tipično za nju. Upravo tada, kao na poziv, kroz staklena vrata hotela prošao je zvuk koji je sve razgovore utišao. Urlanje motora Ferrari F8 Spider odjeknuo je hotelskim holom. Marko je osjetio kako mu krv otječe iz lica. Auto se parkirao točno pred glavnim ulazom, prekršivši sva hotelska pravila, ali nitko se nije usudio protestirati kad je iz vozačevog mjesta izašla Petra Marković. Nosila je crvenu haljinu od Valentina, koja se prilijepila uz njezinu figuru kao druga koža. Njena platinasta kosa bila je počešljana u elegantan punđa, a na vratu joj je blistao ogrlica s crnim dijamantima vrijednosti malog stana. Ali ne ona je bila razlog zašto je cijela sala zadržala dah. Iz stražnjih sjedala izašla su dva dječaka. Identični blizanci, obučeni u identične tamno-plave Armani junior odjele. Imali su po 6 godina, tamno smeđe oči i... Bože, prošaptala je Lucija, hvatajući Marka za ruku. Dječaci su imali potpuno istu čeljust kao Marko, isti oblik nosa, iste obrve. Petra je uzela sinove za ruke i krenula prema ulazu. Svaki njezin korak odjekivao je hotelskim mramorom. Bliskanje kamera treperilo je poput vatrometa. Marko je stajao ukipljen kad se Petra zaustavila pred njim. Marko, rekla je mirno, kao da je prošao dan, ne 6 godina. Hvala na pozivnici. Pogled joj je klizao na Luciju, koja se grčevito držala za mužev krak. Lucija, izgledaš potpuno isto kao prije 6 godina. Zatim se Petra lagano nagnula prema sinovima. Dečki, upoznajte gospodina Horvata. To je stari mamina poznanik. Stariji od blizanaca Matej pružio je ruku Marku s pristojnošću vrijednom malog džentlmena. Drago mi je što vas poznajem, gospodine Horvat. Marko je gledao dječaka kao u prikazanju. U tim tamnim očima vidio je sebe od prije 30 godina. A onda je drugi blizanac Luka pogledao ga s dječjom iskrenošću i pitao: Jeste li vi taj gospodin o kojem mama kaže da ju je naučio kako biti jaka? Tišina koja je zavladala bila je tako gusta da ju se moglo rezati nožem. Hotelska sala blistala je kao unutrašnjost kristala. Marku se činilo da je svaki par očiju usmjeren na njega dok je vodio goste do njihovih stolova. Petra je sjedila za stolom broj 1, direktno pred pozornicom, sa sinovima s obje strane. Večer je trebala proći po Markovom scenariju. Njegov govor o uspjesima, zdravica za budućnost hrvatskog gospodarstva i diskretno podsjećanje svima tko u Zagrebu stvarno ima vlast. Ali kad je pogledao Petru, koja je mirno nalivala djeci narančin sok, osjetio je da gubi kontrolu. Dame i gospodo, Marko je prišao mikrofonu, glas mu se nosio cijelom salom. Dobrodošli na godišnju galu hrvatske poslovne elite. Pljesak je bio pristojan, ali suzdržan. Sve je fascinirala prisutnost Petre i njezine djece. Današnja večer prilika je da proslavimo one koji grade hrvatsko gospodarstvo. One koji znaju da pravi uspjeh nije slučajnost, već rezultat teškog rada i lojalnosti. Zadnju riječ izgovorio je gledajući direktno u Petru. Ona je podigla čašu s vodom u njegovu čast, smiješeći se enigmatično. Ana Bašić iz Medija Grupe nagnula se prema Petri. Prekrasna djeca. Koliko dugo živite u Hrvatskoj? Tek mjesec dana, odgovorila je Petra glačeći Mateja po glavi. Ranije smo živjeli u Londonu.
Tamo sam razvijala Tehnovu. A otac dječaka? Diskretno je pitao Ivica Todorić mlađi. Petra se nasmiješila široko. Njihov otac vrlo je zauzet čovjek. Neki muškarci preferiraju graditi carstva nad gradnjom obitelji. Marko je čuo njezine riječi i osjetio kako mu krv udara u glavu. Ponovo je prišao mikrofonu. Dame i gospodo, dozvolite da predstavim jednu od naših gosti. Petra Marković, direktorica Tehnova d.o.o., žena koja je počela svoju karijeru u mojoj tvrtki. Sala je zaškripala. Petra je polako ustala. Njena crvena haljina šuštala je kao plamen. Doista, Marko, počela sam kod tebe, kao programerka. Sjećaš li se projekta Pametni grad? Marko je stisnuo čeljusti. Naravno, to je bila moja ideja. Tvoja? Petra se kristalno nasmijala. Dakle, sjećaš se naših noćnih sesija kodiranja, kad sam sjedila do 4 ujutro, pišući geolokacijske algoritme, dok si ti bavio se drugim stvarima. Lucija je poblijedila. Gosti su počeli šaputati među sobom. Petra, ovo nije mjesto za privatne stvari. Marko je pokušao kontrolirati situaciju. Privatne? Petra je posegnula za tabletom iz torbice i pokazala na ekranu stranicu s patentom. Patent za sustav Pametni grad registriran je na moje ime. Datum 15. ožujka 2019. 3 mjeseca prije nego što sam bila otpuštena. Matej je zabrinuto pogledao majku. Mama, čini li ti ovaj gospodin nešto loše? Petra je stavila ruku na sinovo rame. Ne, dragi. Ovaj gospodin me naučio najvažnijoj lekciji u životu. Da se mogu osloniti samo na sebe. A tada je Luka, drugi blizanac, pogledao Marka i pitao s dječjom nesvjesnošću. Je li istina da nas niste htjeli da se rodimo? Tišina koja je zavladala bila je tako apsolutna da se moglo čuti kucanje zidnog sata. Lucija je ispustila čašu. Ana Bašić pokrila je usta rukom. Ivica Todorić počeo je diskretno snimati mobitelom. Marko je stajao kao kip, gledajući u oči djeteta koje je bilo njegova točna kopija. Petra je prišla pozornici, uzimajući mikrofon iz Markovih drhtavih ruku. Glas joj je bio miran, ali u sali nije bilo sumnje o tome tko sada kontrolira situaciju. Dame i gospodo, oprostite što ću unijeti neka objašnjenja, počela je. Pogled joj je lutao salom punom najbogatijih ljudi Hrvatske. Priča o mojoj vezi s gospodinom Horvatom ne završava otpuštanjem s posla. Marko je pokušao preuzeti mikrofon, ali Petra se odmaknula za korak. Prije 6 godina saznala sam da sam trudna s blizancima. Kad sam pokušala reći budućem ocu, pokazala je na Marka, zatekla sam ga u situaciji koja nije ostavljala sumnje o njegovim prioritetima. Lucija je ustala od stola, njena zlatna haljina lepršala je kao krila ranjene ptice. Marko, to nije istina, zar ne? Marko je šutio, čeljust mu je bila stisnuta tako jako da su mu vene na vratu nabrekle. Od tog dana, nastavila je Petra, ostala sam sama. Bez posla, bez doma, bez sredstava za život, s 2 djece u utrobi. Mnoge bi žene odustale. Matej i Luka sjedili su za stolom, držeći se za ruke. Unatoč mladoj dobi, razumjeli su da se događa nešto važno. Ali ja nisam odustala. Otišla sam u London, prodala sam sve što sam imala, uključujući vjenčani prsten, i izgradila Tehnova d.o.o. na temelju patenta koji je pravno pripadao meni. Ana Bašić nagnula se naprijed. Kolika je vrijednost vaše tvrtke, gospođo direktorica? Prema posljednjoj procjeni. 18 milijardi kuna, a to je tek početak. Ivica Todorić mlađi pogledao je Marka s čuđenjem. Marko, je li tvoja tvrtka ikad dosegnula takvu vrijednost? Marko je konačno pronašao glas. To je bio zajednički rad. Petra je bila samo što? Prekinula ga je Petra. Samo žena koja je nosila tvoju djecu? Samo programerka koja je gradila tvoje snove? Samo supruga koju se moglo odbaciti kad je postala neugodna? U sali je zavladao žamor. Neki gosti počeli su odlaziti, drugi su sve snimali mobitelima. Tomislav Karamarko iz KBC banke prišao je Petri. Gospođo Marković, bi li vas zanimala suradnja? Moja investicijska grupa, i mene također, pridružila se Ana Bašić. Medija grupa mogla bi... Marko je gledao kako njegovi gosti, jedan po jedan, prelaze na stranu bivše žene. Čovjek koji se prije sat vremena smatrao kraljem zagrebačkog poslovanja,
Odjednom je postao nitko. Lucija je prišla njemu, suze su joj tekle niz obraze. Marko, ta djeca, ona su stvarno tvoja, zar ne? Marko je pogledao blizance. Matej i Luka gledali su ga s istom intenzivnošću koju je sam pamtio iz djetinjstva. Više nije mogao lagati. Da, prošaptao je. Moja su. Lucija ga je pljesnula tako snažno da se zvuk razlijegao cijelom salom. 6 godina. 6 godina si me lagao o svemu. A tada je Petra... Hvala što gledate. Molim vas, pretplatite se za još ovakvih priča. Prišla Marku. Stajala je točno pred njim, njen parfem, isti koji je nosila u mladosti. Učinio je da mu se vrti u glavi. Marko, rekla je tiho tako da je samo on mogao čuti. Htio si me poniziti, pokazati svima da si bolji od mene. Ali istina je da sam bez tebe postala netko o čemu ti možeš samo sanjati. Zatim se okrenula sinovima. Dečki, idemo. Sutra mama ima važan sastanak s investitorima. Kad su Petra s blizancima izlazila iz sale, svaki njihov korak odjekivao je pobjede. Marko je ostao sam, Lucija je pobjegla iz hotela, a gosti su jedan po jedan napuštali salu, bacajući mu prezirne poglede. Njegovo carstvo upravo je palo. I sve zbog žene koju je nekoć smatrao slabijom od sebe. 3 mjeseca nakon gale u hotel Esplanade, Zagreb je živio ogovaranjem o padu Marka Horvata. Horvat Holdings izgubio je 70% vrijednosti, Lucija je zatražila razvod i polovinu imovine, a većina investitora prenijela je novac konkurentskim tvrtkama. U međuvremenu, Petra je sjedila u svojem novom uredu na 40. katu Cibona Towera, istoj zgradi u kojoj je nekoć radio Marko. Ironija je htjela da je preuzela njegovu uredski prostor za djelić cijene. Kroz panoramske prozore promatrala je Mateja i Luku kako se igraju u dječjem kutku koji je uredila u svojem uredu. Dječaci su rasli kao na kvascu, sve više podsjećajući na oca kojeg nisu poznavali. Mama, Matej je prišao njezinom stolu držeći u ruci tablet. Našao sam članak o onom gospodinu iz hotela. Piše da je izgubio cijelu tvrtku. Petra je odložila dokumente i pogledala sina. U tim tamnim očima nije bilo zlobe, samo dječja radoznalost. Da, dragi, ponekad odrasli donose loše odluke i moraju snositi posljedice. Ali on je stvarno naš tata, pitao je Luka, podižući glavu od Lego kockica. Petra je uzdahnula. Zadnjih mjeseci djeca su to pitanje postavljala sve češće, osobito nakon što su članci u novinama počeli špekulirati o njihovu podrijetlu. Da, dečki, Marko Horvat vaš je biološki otac. Zašto nas ne želi? Pitao je Matej s jednostavnošću karakterističnom za 6-godišnjaka. Petra je osjetila kako joj se srce stisnulo. To su bili trenuci zbog kojih je njen uspjeh imao gorak okus. Ne svi ljudi mogu biti roditelji, čak i ako su biološki roditelji. Vaš tata odabrao je karijeru umjesto vas, ali imamo tebe, rekao je Luka, prišavši majci i zagrljeći je. I ti si najbolja mama na svijetu. Upravo tada začulo se kucanje na vrata ureda. Marija je uvela neočekivanog gosta. Marko Horvat izgledao je kao sjena svoje nekadašnje verzije. Njegovo odjelo, nekoć savršeno skrojeno, sada je visjelo na njemu kao vreća. Oči su mu bile podočnjaci, a ruke lagano drhtale. Petra, rekao je tiho, možemo li razgovarati? Matej i Luka pitko su pogledali majku. Dečki, idite s tetom Marijom u konferenciju, možete tamo gledati crtane na tabletu. Kad su ostali sami, Marko je sjeo nasuprot bivše žene. Između njih bila je mahagonijeva površina stola i 6 godina međusobne povrijeđenosti. Izgubio sam sve, počeo je. Tvrtku, ženu, reputaciju. Mediji me nazivaju čovjekom koji je napustio vlastitu djecu zbog karijere. Petra nije odgovarala, samo je čekala. Htio bih upoznati svoje sinove, popraviti ono što sam uništio. Sada? Petra se nasmijala, ali bez radosti. Sada kad više nemaš što izgubiti. Petra, molim te, moliš? Glas joj je postao oštar kao čelik. Kad sam te molila prije 6 godina da me ne izbacuješ iz kuće u 5. mjesecu trudnoće, također me nisi čuo. Marko je spustio glavu. Znam da ne zaslužujem oprost, ali oni su moja djeca. Imaju pravo poznavati oca. Petra je ustala i prišla prozoru. Dolje je Zagreb pulsirao životom, milijuni ljudi živjeli su svojim životima,
Borili se za svoje snove. Matej i Luka već imaju oca, rekla je konačno. To sam ja. 6 godina bila sam im sve. Majka, otac, prijatelj, zaštitnik. Oni ne trebaju nekoga tko se pojavi samo zato što je izgubio sve ostalo. Ali ja sam se promijenio. Promijenio? Petra se okrenula. Jesi li se promijenio ili si samo bio prisiljen na promjenu okolnostima? Marko je šutio. Ako stvarno želiš biti otac tim dječacima, moraš dokazati da zaslužuješ to zvanje. Ne riječima, već djelima. Godinama, ne mjesecima. Što da radim? Nađi posao. Bilo koji. Pokaži da možeš biti odgovoran za sebe. Idi na terapiju i prestani kriviti druge za svoje greške. A prije svega, nauči poštovati žene koje voliš. Marko je ustao. A onda možda, dopustit ću ti da poznaješ svoje sinove. Ali samo kad budem sigurna da ih nećeš povrijediti kako si povrijedio mene. Kad je Marko otišao, Petra se vratila stolu. Matej i Luka vratili su se u ured, lica im svetleći nevinošću. Mama, tko je to bio? Pitao je Luka. Netko iz prošlosti, odgovorila je Petra, zagrljavši sinove. Ali naša budućnost pripada nama. Kroz prozor vidjela je zalazak sunca nad Zagrebom. Telefon joj je zujao od poruka. Novi investitori, novi projekti, nove mogućnosti. Teknova d.o.o. bila je usred najveće ekspanzije u povijesti tvrtke. Ali najvažnije su bile te 2 male ručice koje je držala u svojima. Ruke sinova koje je sama odgajala, koji su joj bili cijeli svijet. Marko je u jednom imao pravo. Oni su imali pravo poznavati oca, ali samo takvog oca kakav su zaslužili. U daljini je Zagreb zapalio prva svjetla. Novi dan je nadolazio, pun mogućnosti i nade. A Petra Marković, žena koju su prije 6 godina izbacili iz hotela kao prosjaka, sada je bila spremna za sve što će donijeti budućnost. Jer naučila je najvažniju stvar. Prava snaga ne leži u ponižavanju drugih, već u gradnji sebe unatoč protivnostima sudbine. Klerisa, epilog. Kada život piše najbolje scenarije. 2 godine kasnije. Zagreb, kavana Dubrovnik na Gornjem gradu. Petra je sjedila pokraj prozora, promatrajući prvi snijeg te godine kako pokriva gradske ulice. Uz nju su Matej i Luka, već 8-godišnji, crtali u svojim bilježnicama planove najvećeg robota na svijetu, kako su to nazivali. Teknova d.o.o. upravo je potpisala ugovor s Europskom unijom, vrijedan 30 milijardi kuna. Njena tehnologija Pametni grad implementirala se u 50 gradova diljem svijeta, ali danas nije mislila na to. Kroz prozor kavane vidjela je poznatu siluetu. Marko Horvat hodao je pločnikom u jednostavnom crnom kaputu. Više nije izgledao kao poslovni magnat, izgledao je kao običan čovjek koji se vraća s posla. Zadnje 2 godine držao se riječi. Našao je posao kao programer u maloj IT tvrtki. Išao je na terapiju. Razveo se od Lucije, dajući joj sve što mu je ostalo. Živio je u malom stanu na Trešnjevci i svaki tjedan pisao pisma Petri, ne moleći za susret, već pripovjedajući o svom putu prema promjeni. Mama, je li to onaj gospodin? Pitao je Luka, također primijetivši Marka kroz prozor. Da, dragi. Izgleda tužno, konstatirao je Matej s 8-godišnjim suosjećanjem. Petra je promatrala kako se Marko zaustavio pred trgovinom igračaka, dugo zureći u izlog. Znala je o čemu razmišlja. Danas je bio rođendan blizanaca. Znala je to jer je jučer od njega dobila rođendansku čestitku za dječake. Prvu u 6 godina. Dečki, rekla je tiho, biste li htjeli upoznati svog drugog roditelja? Matej i Luka razmijenili su poglede. Onog koji nas nije htio, pitao je Luka. Onog koji se učio kako biti bolji čovjek, ispravila je Petra. A ti bi bila s nama? Pitao je Matej. Uvijek, ali odluka je na vama. Blizanci su šaputali minutu, a zatim je Luka kimnuo. Možemo pokušati, ali ako bude nepristojan, idemo, zar ne? Petra je ustala od stolića i izašla na ulicu. Marko je stajao pred trgovinom kao zamrznut. Marko, okrenuo se, u očima mu se blistale suze. Petra, danas im je rođendan, zar ne? 8. godina života, potvrdila je. Bili im to htio reći osobno. Marko ju je gledao kao na privid. Hoće li oni htjeti upoznati mene?
Sami su odlučili, pod jednim uvjetom, da budeš autentičan. Ne možeš im obećavati stvari koje nećeš održati. Ne možeš ih lagati i ne možeš ih koristiti da se vratiš u moj život. Razumijem. Petra ga je dovela u kavanu. Matej i Luka sjedili su ukočeno, držeći se za ruke pod stolom. Dečki, ovo je Marko. Vaš tata. Marko je sjeo nasuprot sinova, ruke su mu drhtale. Bok, rekao je tiho. Jako mi je žao što me nije bilo svih ovih godina. Zašto si nas ostavio? Pitao je Matej bez ikakvih ograda. Marko je pogledao Petru, koja je ohrabrujuće kimnula. Jer sam bio glupan. Mislio sam da su novac i uspjeh važniji od obitelji. Griješio sam. Jako sam griješio. A sada više nisi glup, pitao je Luka. Još uvijek se učim. Svaki dan pokušavam biti bolji čovjek nego jučer. Sljedeći sat razgovarali su. Nezgrapno, oprezno, ali iskreno. Marko je pripovijedao o svom poslu, o tome čemu se naučio na terapiji. Dječaci su mu pokazala svoje crteže, pripovijedala o školi, o snovima za budućnost. Kad je došlo vrijeme za rastanak, Matej je pitao, možemo li se opet vidjeti? Marko je pogledao Petru. To ovisi o vašoj mami. Možemo pokušati, rekla je Petra. Ali polako, korak po korak. Kad je Marko odlazio, okrenuo se po zadnji put. Petra, hvala ti. Što si mi dala priliku i što si ih odgojila da budu tako divni dječaci. Ne radi to radi mene, odgovorila je. Radi to radi njih. 6 mjeseci kasnije. Petra je stajala na pozornici TEDx konferencije u Londonu. Pred njom su sjedile 1000 ljudi iz cijelog svijeta. Zovem se Petra Marković, počela je. Prije 6 godina izbacili su me iz kuće u 5. mjesecu trudnoće. Danas sam direktorica tvrtke vrijedne 40 milijardi kuna. Ali ovo nije priča o uspjehu. Ovo je priča o oprošaju. U publici u prvom redu sjedili su Matej i Luka. Pokraj njih po prvi put u 6 godina sjedio je Marko. Ne kao partner, ne kao muž, već kao otac koji se polako učio kako to biti. Prava snaga nije u osveti, govorila je Petra, već u tome da nekome date priliku da se promijeni, ali samo onda kad stvarno to želi i radi na tome svaki dan. Nakon njezina govora, Matej je potrčao na pozornicu. Mama, bila si fantastična, zagrlio ju je snažno. A tata kaže da je ponosan na tebe, dodao je Luka. Petra je pogledala Marka koji je stajao na kraju sale. Kimnuo je s poštovanjem, ne kao bivši muž, već kao čovjek koji je razumio vrijednost onoga što je izgubio i onoga što još može povratiti. To nije bila bajka sa sretnim krajem. To je bila prava priča o tome da se ljudi mogu promijeniti, ali samo ako stvarno to žele. O tome da oprošaj ne znači zaboravljanje, već davanje priliku nekome da dokaže da je toga vrijedan. I o tome da ponekad najveću pobjedu ne čini osveta, već pokazivanje da možete izgraditi nešto prekrasno, čak i iz ruševina najveće izdaje. Je li ova priča dotaknula vaše srce? To nije slučajnost. Svaki dan 1000 žena i muškaraca diljem svijeta stoji pred sličnim izborima. Dopustiti da ih okolnosti unište ili bol pretvoriti u snagu. Jeste li ikada bili izdani od nekoga kome ste najviše vjerovali? Kako je to promijenilo vaš život? Jeste li dopustili da vas to uništi ili ste to iskoristili kao motivaciju za rast? Poznajete li nekoga tko je kao Petra izgradio carstvo na ruševinama svog prethodnog života? Koji je bio njihov najveći izazov? Što im je pomoglo preživjeti najteže trenutke? A možda ste vi kao Marko, povrijedili ste nekoga koga volite i sada tražite način da to popravite. Koje korake poduzimate da se promijenite? Radite li to za sebe ili samo da biste povratili ono što ste izgubili? Životne priče koje inspiriraju. Podijelite u komentarima priču o nekome tko se nije predao unatoč najtežim okolnostima, svoje iskustvo s opraštanjem, jeste li dali nekome drugu priliku i kako se to završilo, trenutak kad ste shvatili da se morate promijeniti i jeste li se stvarno promijenili. Pitanje dana. Kad biste se mogli vratiti 10 godina unazad i dati si jedan savjet, koji bi to bio? Izazov. Ako postoji netko kome biste se trebali ispričati ili kome dugo niste rekli da ga volite, učinite to danas. Život je prekratak da biste odgađali važne stvari. Pretplatite se i uključite obavijesti da ne propustite sljedeće priče o ljudima koji su dokazali da je nemoguće moguće.
Podijelite s nekim tko treba čuti da svaki kraj može biti novi početak. Ostavite like. Ako mislite da svatko zaslužuje priliku za promjenu, ali samo onda kad na tome stvarno radi. I zapamtite, vaša priča još nije završena. Svaki novi dan prilika je za pisanje boljeg poglavlja. Što ćete napisati u svom sljedećem poglavlju? PS. U komentarima često pitate jesu li ove priče istinite. Istina je da se negdje na svijetu, upravo u ovom trenutku, netko suočava sa sličnom pričom. Možda to nije baš Petra iz Zagreba, ali to može biti Marija iz Sao Paula, Jennifer iz New Yorka ili Fatima iz Dubaja. Bol i nada su univerzalni. Zato je svaka priča koju ispričamo istinita, jer se događa u nečijem životu, upravo sada.